U sklopu osmog kola najvišeg ranga hrvatskog futsala splitska je Torcida ugostila susjede Makarsko Novo Vrijeme. Domaćin je vrlo motivirano ušao u ovu utakmicu nakon pobjede od 6:5 protiv uspinjače Gimke, a svi se još sjećamo sjajnih partija protiv Omisuma i Skvera na Gripama. Pitali su se tako ljubitelji futsala može li Torcida ponoviti takve prezentacije protiv Novog Vremena, no gosti su od samog početka nametnuli svoj ritam i nisu dopustili nikako iznenađenje. Srčani ulazak u utakmicu rezultirao je ovim pokušajem gostiju u drugoj minuti, ali spreman je na to Franko Bilić koji je od Mišerde preuzeo kapetansku traku. A samo minutu kasnije vidimo prekršaj koji je naišao na puno negodovanja u domaćim redovima. Nikola Jelić ocijenio je nedozvoljenim start Grubišića na Barbariću i pokazao na šesterac. Odgovornost na sebe preuzima Toni Jelović koji snažno tuče u desnu stranu, Bilić odlazi u lijevu i to je 1-0 za goste. Već minutu kasnije mreža Torcida se ponovno trese. Musinov je dodao za Rafinju kojom udarac blokira Grubišić, ali Brazilac koristi odbijanac i matira Bilića za 2-0. Uslijedila je prilika domaće momčadi, Jelović je izgubio loptu na svojoj polovici, a Repić se odlučio za prizemni udarac, zatresla se tativa gostiju. Sličnu situaciju vidjeli smo minutu kasnije, Repić presjeca dodavanje Kovačevića te potom dodaje za Asanovića, no Bašković lijepo brani. Ali i Torcida ima svoga duta na vratima, Delima krade pa potom i brzo iznosi loptu na desnu polovicu, a spomenuti vratar odlično postavljen čuva svoju mrežu. Još jednom je Bilić bio primoran intervenirati nakon kontre 3-2, uposlije ovdje Barbarić Rafinju koji oči u oči sa vratarom ne zabija pogodak. Zaprijetili su potom Bijeli još jednom, Sesar krade loptu Grubišiću i na efektan način gura istom igraču kroz noge za Jelovića koji u nastavku akcije ne uspijeva pogoditi okvir gola. Torcida se ne predaje, Grubišić je snažno tukao iz slobodnog udarca, teško je na takav način savladati Baškovića na vratima gostiju. Važnu obranu upisao je Bilić nekoliko minuta kasnije nakon što je Rafinja pokupio prolaz u loptu sa centra i tukao ravno vratara. A što Bilić znači domaćoj momčadi vidimo i u ovoj prilici kada ga nisu uspjeli matirati Rafinja nakon lijepe varke na 10 metara od gola, a potom niti Sesar iz blizine. U nastavku Rafinja još jednom tuče, ali preko gola. Nastavili su se nizati prilike Novog Vremena, Musinov je sjajnom loptom u prostor pronašao Delimu, koji lako zaobilazi Bilića, no ne pogađa, prazan gol ostaje 0-2. Zaigrali su potom igrači Petra Matende s igračem više u polju, a upravo je to dalo priliku Rafinju odvesti svoj momčad na odmor s golom prednosti, no udarac prolazi tik u samu vratnicu. Drugi dio dvoboja bolje otvara Novo Vrijeme, još jednom kombinacija Barbarić-Rafinja, Bilić skida loptu s noge i nehotice dodaje za Jelovića, pa potom odmah upisuje i obranu na rubu 6 metara. Gosti su dodali brzinu više u svojoj igri i lijepo organizirali akciju u kojoj je Sesar pronašao Delimu, a on iz same blizine tuče iznad gola. Po najbolju priliku na susretu domaćin je imao preko Družijanića, no spreman je na takav pokušaj koncentrirani Bašković. Isti akteri samo minutu kasnije i ponovno isti ishod. Družijanić niti ovog puta nije uspio provući loptu u mrežu gostiju, a u nastavku akcije Brazilci Rafinja i Delima tjeraju i vratara domaće momčadi na intervenciju. Barbarić je svoju sreću okušao nekoliko trenutaka kasnije, suigrači su mu otvorili prostor za 1-1, a udarac u konačnici završava u gol autu. Selimo na napad Torcide, koji je mogao dati priliku domaćoj momčadi da se vrati u igru, Grubišić je prošao najprije Lasića, pa potom i Sesara, a zatim tražio Silića na drugoj stativi koji nije uspio pogoditi mrežu. Ali je zato Novo Vrijeme realizirao priliku iz ničega, nakon što se Repić poskliznuo, loptu kupi Sesar i dodaje za Delimu, a on matira Bilića i gosti vode 3-0. Zaigrali su potom domaći igrači sa viškom u polju, Rafinja je ukrao Siliću loptu s leđa, a nije potom imao težak zadatak pogoditi na prazan gol za 4-0. Konačnih Torcida 0, Novo Vrijeme 5, postavio je Marin Musinov u 38. minuti susreta savršeno odmjerenim udarcem sa svoje polovice. Klubovi su tako bez svojih kapetana Mišerde zbog kartona i Vukovića kojem želimo brzi oporavak zaključili ovaj susret, a pred natjecateljsku pauzu domaćin će otići na Baldekina susret protiv Crnice, dok će Makarani na svom terenu odigrati derbi protiv Dubrovačkog Skvera.